srdačno pozdravljam i želim kazati nekoliko riječi nastavno na sve ovo što je malo prije rekao Branko, što je rekla Magdalena, što je rekao Ivan. Ovaj potres koji je pogodio točno prije 3 godine Petrinju, cijelu Banovinu, bio je jedan od najvećih potresa koji je Hrvatsku pogodio uopće po mjernim instrumentima u zadnjih 100 godina. Njegove posljedice bile su devastirajuće. Za vas, prije svega za vaše živote, za vaš način života, za sve ono što ste do tada činili. Štete koje su nastale su bile enormne. Sve skupa u potresu na Banovini u kojem je izgubljeno 7 ljudskih života, još jednom izražavam sućut, pijetet i poštovanje prema njima i prema njihovim obiteljima. Nastala je šteta koja je procijenjena na 5,5 milijardi eura. Sve to samo 9 mjeseci nakon najvećeg potresa koji je pogodio glavni hrvatski grad Zagreb. Imati u istoj godini takva 2 razarajuća potresa u intenzivnom razdoblju pandemije COVID-19, ubrzo nakon toga i ruska agresija na Ukrajinu, energetske krize, inflatornih pritisaka, rasta cijena različitih sirovina, materijala, širih investicijskih projekata koji su u ovom trenutku odvijaju u Hrvatskoj, postavio je ogromne izazove za sve nas u rješavanju procesa obnove. Od broja građevinskih firmi, pa do radnika, pa do iznalaženja sredstava. U vremenu proces obnove je strukturiran, zakonski, financijski i operativni. I on danas, 3 godine nakon potresa, ima svoju dinamiku koja dolazi u onu fazu gdje su itekako vidljivi i opipljivi rezultati procesa obnove. Vlada se potrudila da za obnovu osiguramo 2,5 milijarde eura europskih sredstava, dio iz Fonda solidarnosti, 683 milijuna eura za Zagreb, 319 milijuna eura za Petrinju i podsjetit ću da onaj rok koji smo imali po Fondu solidarnosti mi za Petrinju nismo trebali samo za Zagreb. Iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti osigurali smo još 1,550 milijuna eura. Realocirali smo sredstva iz operativnih programa konkurentnosti i kohezija upravo za ovaj projekt ovdje. On je čak van Fonda solidarnosti, van nacionalnog plana oporavka i otpornosti. On je potez Vlade da sredstva koja smo imali realocira za uklanjanje i izgradnju ovakvih stanova upravo ovdje u Petrinji.